hrvatski branitelj Predrag Mišić, koji je nedavno uništio ćiriličnu ploču na zgradi policije u Vukovaru, na konferenciji za novinare Stožera za obranu hrvatskog Vukovara pojasnio da ima i pripadnika srpske nacionalne manjine koji su protiv dvojezičnih ploča u Vukovaru. U Županijskoj komori u Vukovaru predstavljena industrijska strategija Republike Hrvatske od 2014. do 2020. godine. Iz općine Andrijašaci traže rješenje kako bi nekadašnje prognaničko naselje, koje je sada u derutnom stanju, sanirali i zemljište prenamijenili za stambeno naselje za mlade obitelji. Dobar vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Naglo topljenje snijega uzrokovano neuobičajeno visokim temperaturama za ovo doba godine, kao i obilna kiša koja je padala u većem dijelu zemlje, počeli su u pojedinim dijelovima Hrvatske stvarati ozbiljne probleme. Najkritičnije je u središnjoj Hrvatskoj i okolici Zagreba, s naglaskom da je primjerice stanje na poplavljenim područjima Karlovca lošije nego rekordne 2010. godine, u što se u južnim karlovačkim naseljima, gdje je poplavljeno najmanje 100 kuća, danas osobno uvjerio i premijer Zoran Milanović. O trenutačnom stanju reći će nam više Zoran Đuroković, voditelj Centra za obranu od poplava Hrvatskih voda. Dobar vam večer, čujemo li se? Dobro večer, dobro se čujemo, pozdrav. Evo, recite nam, koje su najnovije informacije s poplavljenih područja? Pa evo, i nadalje još uvijek bilježimo porast vodostaja rijeke Kupe u gradu Karlovcu. On je sada iznosi 821 cm, najviše zabilježen iz 2010. godine bio je plus 809 cm. Zapravo, evo, to je novi, najveći vodostaj od 1982. godine, od kad je izgrađen otretni kanal Kupa-Kupa, koji je ipak dio voda učinio da zaobiđu područje grada Karlovca. Četiri rijeke sve su sa velikih dotoka i zaista iznimno je teško stanje na području grada Karlovca. Zatvorene su za promet dvije državne ceste, više prigradskih prometnica, tako da evo i poneki ljudi zaista su odsječeni i na mnogim niskim područjima i nebranjenim područjima zaista veći broj stambenih objekata je poplavljen. Poduzimaju se sve potrebne mjere, ekipe su na terenu. Naravno, evo, suradnje Hrvatske vode ne mogu same iznijeti taj teret, s obzirom da moraju braniti i dugačke linijske nasipe. Aktivirani su stožeri na razini Karlovačke županije, grada Karlovca, Državne uprave za zaštitu i spašavanje, svih onih koji mogu doprinijeti olakšavanju situacije lokalnom stanovništvu. Prije svega tu mislim i na vatrogasne postrojbe, tako da se nastoji evakuirati i zaobalne vode koje prijete isto tako domovima, ali situacija je iznimno teška, na mnogim mjestima ne može se puno učiniti, već eto ljudima pružiti pomoć na neki način da se ne osjećaju odsječenima i pratiti dalje razvoj situacije, jer zapravo idućih 24 sata bit će teška situacija na području grada Karlovca. Evo, pratit ćemo i mi daljnji razvoj situacije. Recite nam još samo na kraju, ima li hrvatski istok razloga za strah? Nema. Sigurno da očekujemo daljnje određene probleme, jer će se spojiti vodni valovi rijeke Save, koje sada napušta područje grada Zagreba, a od sutra isto tako Kupe, koje će početi napuštati područje grada Karlovca. Naravno, na ušću Kupe u Sisku doći do preklapanja tih valova za idućih 2 ili 3 dana i područje, znači, Sisačko-moslavačke županije bit će pod prijetnjom, znači, velikog opterećenja visokih vodnih valova na nasipe. Smatramo da ono područje istočne Hrvatske, odnosno područje Slavonskog Broda Županje, neće ni na koji način biti ugroženo, zato što su profili širi i jednostavno zato jer će se do tamo i vodni val na neki način rasplinuti. Ali da ćemo idućih 5 do 7 dana provoditi mjere obrane od poplava na području Sisačko-moslavačke županije, to će svakako biti nužno. Gospodine Đuroković, hvala vam na ovom javljanju, hvala što ste odvojili vremena, znamo da ste u gužvi, hvala što ste odvojili vremena za Dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala i vama na pozivu. Pozdrav. Lijep pozdrav. Mi nastavljamo s ostalim temama. Iz Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara s medijske konferencije poručuju kako se pločama s dvojezičnim natpisima ne protive isključivo pripadnici stožera i većinski narod. Ploče, istaknuo je predsjednik stožera Tomislav Josić, smetaju i pojedinim pripadnicima srpske nacionalne manjine. To je svojim dolaskom na konferenciju za novinare potvrdio i Predrag Mišić, pripadnik srpske nacionalne manjine i hrvatski branitelj dragovoljac u Domovinskom ratu, koji je 29. siječnja odlučio razbiti ploču na policijskoj postaji Vukovar.
Razbio sam ćiriličnu ploču jer smatram da ćirilici nije mjesto u Vukovaru, naveo je Predrag Mišić, hrvatski branitelj i dragovoljac Domovinskog rata, te zatočenik srpskih koncentracijskih logora, i nastavio. Dakle, dogod se god ne riješi pitanje ubijenih i nestalih i dogod se ne kazne krivci počinjeni za ratne zločine. U obraćanju medijima Mišić je istaknuo kako je jedan od razloga razbijanja ploče 29. siječnja neprenošenje istine od strane medija unatoč danim izjavama. Isti su odbili to objaviti. Izjavio sam da su ćirilične ploče u Vukovaru podsjetnik na strahovita stradanja Vukovara i da nije vrijeme za postavljanje. Nadalje, Mišić je naveo kako nikoga ovim činom nije htio uvrijediti niti dizati tenzije, već upozoriti kako postoje žitelji herojskog grada srpske nacionalnosti koji drukčije razmišljaju i osjećaju. Razgovarati o problemima ćirilice u Vukovaru na način da premijer da izjavu kako će ploče biti postavljene, ne želeći saslušati drugu stranu, nije demokratski ni ljudski, nego nasilnički čin moćnika i diktatora. Zaključuje Mišić s konferencije za novinare Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Iz Stožera su se u nastavku konferencije za medije osvrnuli i na ponovni napad na referendumsko pitanje koje će biti postavljeno građanima oko izjašnjavanja jesu li za ili protiv ćirilice u Vukovaru. Stručnjak za pravna pitanja Stožera Vlado Iljkić upozorio je kako u posljednje vrijeme kolaju dezinformacije da će promjena cenzusa od 50% staviti izvan snage bilateralne sporazume s Italijom, Srbijom, Mađarskom. Nadodao je kako Talijani u Istri neće izgubiti svoja prava jer su njihova prava regulirana međunarodnim ugovorom. Ovakvi istupi eminentnih imena s područja prava trebala bi biti razmotrena od strane državnog odvjetnika Mladena Bajića, jer se nacionalne manjine uznemiruju neutemeljenim informacijama, kaže Iljkić. Od toga nema niti govora. Međunarodni ugovori su po nekim stvarima iznad domaćeg ustava i zakona. S druge strane, ponovo se vrše i puštaju u javnost dezinformacije da lokalne zajednice neće taj cenzus moći smanjiti lokalnim statutima, što također nije istina. Većina prava koje su nacionalne manjine ostvarile u Hrvatskoj, ostvarile su kada je Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina bilo 50+1. Sindikalne središnjice uputile su zahvalu ministru rada i mirovinskog sustava na poziv za sastanak radne skupine za izradu zakona o radu koji je zakazan za ponedjeljak. Naglašavaju kako je upućen najmanje mjesec dana prekasno. Očekivali su ga, kažu, od prosinca prošle godine kada je privremeno zaustavio proces i nacrt prijedloga zakona povukao s dnevnog reda sjednice Vlade. Prijedlog zakona do sad ste predstavljali kao lijek koji će hrvatskom gospodarstvu donijeti čudesno ozdravljenje, poručuju sindikalisti ministru, te nadodaju kako nije naveo njegove razno razne društvene posljedice. U svom odgovoru ministru sindikalne središnjice navode kako su zatražile od predsjednika Vlade povlačenje prijedloga zakona iz procedure u Hrvatskom saboru i predložile da se u razumnom roku od 6 mjeseci naprave kvalitetne analize i na temelju njih provede argumentirana rasprava i pregovori. Ističu kako još uvijek očekuju njegov odgovor na taj prijedlog. Za sada, zaključuju sindikalne središnjice, poziv na sastanak mogu jedino protumačiti kao poziv za povlačenje zakona o radu iz procedure. Industrijska strategija Republike Hrvatske od 2014. do 2020. predstavljena je u Vukovaru. Prezentaciju je organiziralo Ministarstvo gospodarstva u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom i Hrvatskom udrugom poslodavaca u prostorijama Županijske komore Vukovar. Bila je to prilika iz prve ruke doznati odgovore na otvorena pitanja, a među ostalim rečeno je i kako je razvoj industrije i jedina budućnost naše županije. Materijal industrijske strategije vrlo je opširan. Riječ je o 1100 stranica materijala koje treba pročitati i o njemu ozbiljno raspraviti. Cilj ovih predstavljanja i svih ovih prezentacija jeste da na kvalitetan način približimo što je široj gospodarskoj zajednici prijedlog industrijske strategije koji je krenuo u javnu raspravu prošli tjedan i da zapravo potaknemo stručnu javnost i gospodarstvo da daju svoje sugestije, prijedloge i da aktivno promišljaju o prerađivačkoj industriji u cjelini. Analizirana je kompletna prerađivačka industrija. Na temelju analiza predloženi su određeni modeli gdje su prepoznati industrijski sektori koji imaju najveći potencijal za rast i razvoj, posebno kroz izvoz i jačanje profitabilnosti, a to su farmaceutika, metaloprerađivačka industrija, elektroprerađivačka industrija, ICT sektor, te vrlo važna prehrambeno-prerađivačka industrija i industrija, to jest proizvodnja namještaja.
Prezentacija u Vukovaru bila je prilika da gospodarstvenici prokomentiraju, daju sugestije i ukažu na moguća rješenja. Način je to da se osvijesti značaj prerađivačke industrije koja je važna za stabilnost nacionalne ekonomije. Svakako to podrazumijeva i rast broja novozaposlenih osoba. Jedno novo otvoreno radno mjesto u prerađivačkoj industriji otvara 2 do 5 radnih mjesta u drugim djelatnostima. Što strategija znači za našu županiju? Nakon dosadašnje situacije i stanja u kojem se nalazimo, nadaju se da će iz industrijske strategije proizaći mjere koje će pomoći reindustrializaciji naše županije. Do sada razvoj gospodarstva je išao u nekakvom drugom smjeru, proizvodnja je stagnirala ili opadala, a bez proizvodnje, bez stvaranja nove vrijednosti jednostavno ne možemo dalje i mislim da je to jedina budućnost naše županije. U Vinkovcima je održana sjednica predsjedništva Županijskog odbora HDZ-a i sjednica Županijskog odbora u proširenom izdanju s predsjednicima gradskih i općinskih odbora. Pod predsjedanjem predsjednika Županijskog odbora Bože Galića okupljeni su raspravljali o aktualnoj političkoj situaciji u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Izostalo nije ni mišljenje o aktualnoj situaciji i prosvjedima u susjednoj Bosni i Hercegovini, a poseban naglasak na koncu sjednice stavljen je i na pripreme za skorašnje izbore novih zastupnika u Europski parlament. Jedna od tema bio je i dnevni red sutrašnje sjednice Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. U nastavku večerašnjeg dnevnika donosimo pregled još nekih vijesti. Nastavlja se trend rasta umirovljenika. Naime, iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ističu kako je posljednjeg dana 2012. godine u Hrvatskoj bilo 1.217.000 umirovljenika i 1.432.000 osiguranika. Omjer je dakle 1:1,18, što dovoljno govori o nastavku trenda rasta broja umirovljenika. Mirovinu je u 2012. godini ostvarilo 47.459 novih umirovljenika, što je gotovo 6% manje u odnosu na 2011. Prosječna mirovina u prosincu 2012. iznosila je 2184 kune, a njezin udio u prosječnoj neto plaći iznosio je 39%. Hrvatska ubire više poreza nego što je porezni kapacitet dopušta, zbog čega više nema prostora za daljnji rast poreznih stopa i uvođenje novih poreza, a umjesto toga fiskalna bi se konsolidacija trebala usmjeriti na veću djelotvornost postojećih poreza, te još više na smanjenje javnih rashoda, ocjenjuju iz Instituta za javne financije. U danas objavljenom osvrtu navodi se kako je pogrešno porezno opterećenje u Hrvatskoj uspoređivati u odnosu na zemlje poreznog okruženja, odnosno s ostalih 27 članica EU, pa čak i samo sa zemljama sličnog BDP-a per capita. Za relevantniju procjenu poreznog kapaciteta zemlje, navodi, potrebno je u obzir uzeti i dodatne varijable poput specifičnih makroekonomskih, demografskih i institucionalnih osobina svake zemlje, jer se u suprotnom mogu izvlačiti pogrešni zaključci. Hrvatska je 65. zemlja svijeta po indeksu medijskih sloboda Reportera bez granica za 2013. godinu. U izvješću stoji kako je ulazak Hrvatske u EU rezultirao važnim promjenama po pitanju medijskih sloboda, kao što su uključivanje slobode medija i prava na pristup informacijama u Ustav. Međutim, još puno toga treba popraviti. Državna radiotelevizija na udaru je kritika zbog nedostatka neovisnosti nakon provedenih reformi pod vladom lijevog centra premijera Zorana Milanovića, ističe se u izvješću. Ovogodišnje izvješće obuhvatilo je ukupno 180 zemalja. Prošlo je više od 4 godine od kada su posljednji stanovnici napustili prograničko naselje Blace. Od nekadašnjih 2000 danas u neuvjetnom okružju žive još 2 stanovnika. Naselje iz dana u dan propada, što ljuti vodstvo općine uporno iz godine u godinu od države traže da se prijeđe u njihovo vlasništvo i da tu parcelu veličine 13 hektara prenamijene u stambeno naselje za mlade obitelji. Priča je dobro zamišljena, ali prema ustaljenom hrvatskom receptu da bi se realizirala, potrebno je mnogo živaca, strpljenja i kucanja na brojna vrata. 5 do 12 ističu u općini Andrijašeci, pomalo već ljuti i umorni što se ništa ne rješava. Priču donosi Jasna Matija Sablja. Za preko 2000 prognanih obitelji Blace su bile spas i drugi dom. Kada je krenuo povratak, u naselju se život polako gasio. Nekadašnje prognaničko naselje danas izgleda ovako. Otuđeno je sve što se može otuđiti. Odvozi se čak i zemlja, skinuti su poklopci sa šahtova, uništene trafostanice, sve.
Samo 300 poklopaca puta 300 kuna, vidite koliko je to. Nadzemni hidranti, isto tako, ogroman broj, ogromna vrijednost tih dijelova. Vidite da su kućice skoro sve devastirane. Jedan dio njih je legalno odnešen, otpremljen ili prema rješenjima koja su izdana. Međutim, ovaj ostali dio je jednostavno prepušten na pustošenje onome ko prvi dođe. Pa najčešće oni odgovaraju, rekli su nam neki. Niko to ne govori konkretno ko im je rekao, ko ih je poslao, ali sami ste mogli vidjeti da nestaje, svega toga nestaje. Ništa novo kada je riječ o Lijepoj našoj, u kojoj se sve komplicira i u kojoj se loptica odgovornosti stalno prebacuje s jedne na drugu stranu. 5 do 12 u općini Andrijaševci. Nakon silnih zamolbi i poziva odlučili su javno progovoriti, prije svega da se problem Blaca napokon riješi. Tijekom vremena su se mijenjale zamisli šta bi ovdje trebalo biti. Od unatrag 7 mjeseci, od kako obnašamo vlast ovdje, naša ideja i naš program je da ovdje formiramo stambeno naselje u koje bi prioritet imali mlade, obrazovane osobe, uvažavajući socijalne kriterije. Danas bi imali tu mlade obitelji koje bi dale jednu radost, jednu snagu i našem mjestu. Vjerojatno bi u školi bilo puno više djece, a to bi se odražilo i na gospodarstvo u samom selu, jer to smo uvjereni, i na samu potrošnju, a sve se to onda odrazi na proračun općine. S obzirom na blizinu Vinkovaca, do obilaznice je tek 5 km i na kompletnu infrastrukturu, u općini su izradili elaborat u kojemu su od Državnog ureda za stanovanje i stambeno zbrinjavanje zatražili da im pomognu i daju vlasništvo ovo naselje. Ali ne u ovakvom stanju, nego da se dovede sanacija do određene razine, jer mi kao jedna mala općina nemamo sredstava da bi tu priču izgurali sami. Oni su poslali preporuku da se to nama da u vlasništvu Državnom uredu za upravljanje državnom imovinom. Ali tu je stalo. Zašto? Na to pitanje bi u općini Andrijaševci voljeli čuti odgovor. Mi zivkamo često, napadamo. I ne odustaju, iako su pomalo umorni od svega. Sve se vrti u krug. Zašto? Kada postoje svi uvjeti, volja također. Mlade obitelji koje bi ovdje zasnovale svoj život dobile bi mnogo, jer bi po povoljnim uvjetima došle do krova nad glavom. A općina? Ona pak budućnost, jer što čini jedno mjesto nego njezini stanovnici? Ali, zašto bi bilo jednostavno kada mora biti komplicirano? Najprije sve mora propasti, pa onda se međusobno optuživati i prozivati tko je kriv. To je stari hrvatski recept. A kako stvari stoje, nažalost, i dalje će se primjenjivati. Ipak se nadamo pomacima u rješavanju ovog problema, a onda ćemo vas naravno u dnevniku izvijestiti o svemu. Kao u ostalom i o svim drugim aktualnostima. Već sutra budite s nama u 19 sati, sada ostanite uz Život piše priče i Jasnu Matiju Sabljo. Hvala vam za pozornost, ugodna večer.